Crkva već sada opravdava svoje postojanje jer tijekom protekle sezone na večernjim misama je bilo oko 500 ljudi, moglo bi se reći svih jezika i naroda, što bi se osobito očitovalo kada bi se molitva Oče naša molila ili tako neka pjesma koja je poznata šire u evropskom području, kad je svak pjevao na svom jeziku. To je bilo jedan doista lijep doživaj, ali i dokaz da je crkva doista bila nužna i nadamo se, nije dovršeno, dakako, potrebno nam je prije svega hlađenje radi ljeta, pa pristojne klupe i pod. Kad bismo to još mogli ostvariti ove koje sezone, do sezone, bilo bi to doista idealno, ali ako ne mogu do prve, moći do druge sezone i tako će onda crkva biti u funkciji.